Kao što vidite, upravo sam sve zidove pošarao građevinskom olovkom, a razlog tome je vrlo jednostavan. U prošlom videu sam gletovao čitav stan i glet je išao u 2 ruke i nakon toga bi trebalo da ide sada krečenje. Međutim, prije samog krečenja potrebno je obrusiti zidove i upravo iz tog razloga sam pošarao zidove da bi mi bilo lakše kada budem brusio, da znam koje dijelove sam izbrusio, a koje ne. Jer sad je trenutno sve bijelo i jako je teško sad ocijeniti koji je dio obrušen, a koji ne, tako da će mi ovo samo šaranje po zidu olakšati posao. Tako da ću prvo sada pošarati ostatak zidova u stanu, a zatim ću prijeći na brušenje istih. Idemo. Završeni su svi zidovi i plafoni. Ovo će vam oduzeti možda nekih pola sata, 40 minuta, ali će vam kasnije olakšati sam posao. Sad ću vam pokazati ostatak stana, kako to izgleda, da ću prijeći na brušenje. Evo vidite kako to sada izgleda, znači zidovi, plafoni, svaki dio je pošaran olovkom. Ovo je kuhinja, hodnik, kupatilo je isto spremno, tako isto i spavaća soba. I sada kada budem brusio zid po zid, tačno ću znati koji je završen, a koji ne. Recimo obrusim ovaj zid, pa mogu raditi onaj tamo zid, pa mogu raditi ovaj dio gdje su grede. Uglavnom, dok sada sve ne bude bijelo i bez tragova olovke, tada ću znati da je sve lijepo prebrušeno i spremno za krečenje. Naravno, prije toga će se usisati zidovi i premazat će se emulzijom.
Sada kada su svi zidovi lijepo pošarani, krenut ću sa brušenjem.
što se tiče mašinskog brušenja zidova sa žirafom, znači obrusio sam sve zidove i plafone, međutim ostao je dio gdje žirafa nije mogla da priđe, a to su ovi dijelovi gore u ćošku, donji dio do glazure, svi unutrašnji ćoškovi, neki dijelovi oko utičnica gdje ima dosta kablova i neki dijelovi gdje vide kablovi za rasvjetu. Tako da ću taj dio morati da prebrusim ručno, a za to ću koristiti ovaj kvadratni šmirgl granulacije 120 i sada ću da pređem sve te ćoškove, a ostao mi je trag olovke, tako da znam šta sam prešao, a šta ne. Sad ću vam to pokazati malo izbliza kako to izgleda. Evo ovako, recimo ovaj dio grede, tu žirafa nije mogla isto da priđe. Ovi ovdje dijelovi, ćoškovi, evo i dijelovi oko prozora. Ovaj ovdje sastav također, to žirafa nije mogla da priđe. Evo i ovdje ćoškovi. Pokazat ću vam sad recimo ovaj dio kod štoka, koji je jako uzak. To isto žirafa nije mogla da priđe. I to ću sada da brusim ručno sa ovim šmirglom. Dobra stvar je što je on sa svih strana je šmirgl, tako da kada se brusi lijepo se skidaju obe strane, i lijeva i desna. A sad, znači ovo je gotovo i dalje nastavljam, pratim olovku. Znači, sve te dijelove sada treba da pređem ručno. Evo ispod kutije za osigurače, tu također žirafa nije mogla da priđe. Sad, što se tiče ovog ručnog brušenja, neću vas pretjerano zamarati i taj dio snimati. Nakon što sve ovo prebrusim, iće usisavanje svih zidova, mazanje emulzije i zatim ide krečenje. Ja ću nastaviti da brusim, jedan mali dio ću snimiti, koga bude interesovalo može nastaviti da gleda. Prije nego što krenem, zamolit ću vas da zapratite kanal, lajkujete ovaj video i da ga podijelite sa prijateljima u što većem broju. Ja ću sada nastaviti ovaj dio da radim, a mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav i ćao!